Dakle, samo kratko jednu rečenicu, ovo zadnje pljeskanje mi se zaista duboko urezalo u pamćenje i to je slika Hrvatske kakvu je HDZ vidi. Dakle, HDZ Hrvatsku vidi kao jedan poligon u kojem će se klicati velikom vođi, u kojem će veliki vođa, bez obzira šta on govorio, koje mjere implementirao, kako vodi ovu državu, u kojem će se klicati kao jednom, kao da je nekakav totalitarni režim u kojem se svi klanjaju velikom vođi. Dakle, to je ona Hrvatska kakvu je zamišlja AP i opravdava potpuno onaj slogan, dakle, da bi Hrvatska preživjela ili HDZ ili Hrvatska. Govorili smo ranije u prethodnim točkama i prošli tjedan o tome kako vide dvije Hrvatske, dakle, kako jedna Hrvatska je ona koja je privilegirana, u kojoj HDZ vlada, druga Hrvatska je ona u koja se mora boriti za preživljavanje, međutim, ili Andreju Plenkoviću, HDZ jednako Hrvatska, a ja kažem, ponavljam, i stranka Centar ponavlja onaj svoj slogan svakim danom, svakom sjednicom, novim tjednom i sjednicom parlamenta, pokazuje se istinito ono ili HDZ ili Hrvatska. Evo.